Njihovo je djelovanje tiho, nenametljivo, no u isto vrijeme snažno i produhovljeno, jer to je misija milosrdnih sestara Svetog križa od osnutka, pomoć drugima, molitva, red i rad. Sestre nastoje iskoristiti svaki trenutak vremena, te kroz molitvu, rad i trpljenje dopunjati Kristovo otkupiteljsko djelo i kao takve staviti sve svoje sposobnosti zajednici na raspolaganje. Čakovo, Čakovo, grade, divan. Sestre križarice u Đakovo su davne 1868. godine stigle iz švicarskog Ingebola na poziv biskupa Strossmayera. Odmah po dolasku preuzele su brigu za bolesnike, vodile višu djevojačku školu, a do početka 20. stoljeća preuzele rad škola u brojnim mjestima u Hrvatskoj, Sloveniji, Srbiji i Bosni. Bavile su se pastoralnim radom, skrbile za kulturnu baštinu. Prvih 15 godina su radile samo u školama, a onda su 1883. godine krenule u filijale na Veli Lošinj i to u Ubožnicu, dakle kao današnji starački dom, i tako se razvio veliki apostolat naše provincije jer je sve više djevojaka dolazilo. Uz javni rad ova izložba pruža jedinstven uvid što su to sestre radile unutar samostanskih zidova. Prvenstveno su to rukotvorine. Ovo je slikani oltarnik ili zlatovez ovdje. Ovo su sve radovi sestara. Ovdje je nakon nekog vremena ponovno izložena i zastava Hrvatskog pijačkog društva Davor, koju je upravo časna sestra križarica izradila u Đakovu u povodu 25. obljetnice. Što govori o toj jednoj tradiciji, o povezanosti, o njihovoj umješnosti, o tome kako su imali razumijevanja za potrebe čovjeka i onoga bolesnog, za odgoj djece, za mladeži, za odgoj mladeži u školama, u vrtićima i za zapravo cjelokupni život. Taj doprinos je ogroman. Postav otkriva i kako su živjele, kako je izgledala njihova svakodnevica prije primjerice 100 godina. Ovo je jedan stol, tako rekli bismo, jedan kutak, radni stol provincijalne poglavarice, rekli bismo tako, u sobi provincijalne poglavarice. Pa ne mogu reći da se mi danas time ne bavimo, ali rijetko više danas u mobitel ukucamo nešto, ali se sestre pisale recimo ove duhovne bilješke, ispite savjesti, ove vježbice. A jedan predmet ima i posebnu povijest. To je slika spašena iz Vukovarske bolnice 1948. Nakon toga i u Domovinskom ratu. Ta slika vam je visila na stepenicama kada se ulazi u kuću. Kuća je bila razrušena, sve je odnešeno, opljačkano i sve. Ali ja uvijek kažem na tu sliku kao da je netko ruku stavio. Velik utjecaj sestre su ostavile i u Slavonskom Brodu gdje djeluju od 1898. Radile su u bolnicama, otvarale dječje vrtiće, ostavile dubok trag u povijesti i kulturi grada i nakon 150 godina u Hrvatskoj i dalje žive za svoj poziv. Ja sam u samostanu sada već 56 godina i nema ni jedan dan da mogu reći da sam bila nesretna. Bilo je teški dan, ali sam uvijek bila sretna i danas sam sretna. I svakoj djevojci mi to preporučila. Privilegiju zaviriti u povijest prosvjećenih života sestara križarica Brođani imaju sve do 9. prosinca, do kada je izložba otvorena u Muzeju Brodskog Posavlja.